90 milijuna kuna. Toliko novaca potrebno je da se krene u realizaciju 10 kapitalnih projekata. Svi oni sažeti su u katalogu sveučilišta. Mi smo u zadnjih 10 godina, ako što znate, i studentski centar riješili, i studentski centar u Varaždini, to u više faza, i studentski dom, i njihov restoran, i restorane recimo na Šumarskom fakultetu, dakle puno toga se učinilo u vrijeme mog mandata, ali ipak mi smo vidjeli da nema dovoljno točnih informacija i da nedostaje publikacija koja je inače potrebna da bi mogli sa tom strategijom i katalogom, dakle, naših kapitalnih projekata kao publikacijom koja je neophodna da bi se mogli povući novci iz europskih i ostalih fondova. Pa evo, danas je ta situacija riješena i danas predstavljamo poboljšanu verziju koju smo još pred 3 mjeseca, 4 bili završali kataloga kapitalnih projekata Sveučilišta u Zagrebu, od kojih imate od Medicinskog fakulteta, od Kineziološkog fakulteta, od studentskih centara i PMF-a. Uglavnom, imate sve u katalogu navedeno i to se vidi čak na prvoj stranici, što pokazuje da mi možemo i da smo zapravo dosta toga priredili i sad očekujemo da na temelju ovoga možemo kataloga ući u investicije i proširenje onih prostora koji nam već stoje u planovima. Ovim kapitalnim projektima nastoji se riješiti dugogodišnji problem sveučilišta, nedostatak prostora i neodgovarajući uvjeti rada. To su izrazito veliki i važni projekti građevine koje se odnose na proširenje prostornih standarda i u sljedećem razdoblju, to je do 2020. očekujemo jaču suradnju sa resornim ministarstvima, sa lokalnim samoupravama, sa gradom Zagrebom. Ona je i do sad postojala, ali željeli bi to upravo ovakvom prezentacijom još više pojačati i dogovoriti buduće modalitete veze i kontakata sa fondovima i prikupljanja sredstava iz europskih fondova. To je glavna želja, da se pokaže u stvari da ovo sveučilište jako razmišlja o tome kako omogućiti znanstvenicima, kako omogućiti profesorima i kompletnoj grupaciji u smislu prostornih standarda bolje uvjete. Da li se tu radi samo o proširenju prostora ili se radi i poboljšanju? Ne. Ideja je da se podjednako radi i na proširenju. Mnoge sastavnice su izrazito substandardnih površina i potreba, ali se isto tako radi i sukladno uvjetima koje Europska unija propisuje, a odnose se na energetsku učinkovitost, dakle na rekonstrukciju i obnovi postojećih građevina i postojećeg građevinskog fonda. Za to su sve pripremljeni projekti i želja nam je naravno da te projekte u što kraćem roku realiziramo. Od 2003. do 2016. sveučilište je prošlo dva velika ciklusa ulaganja. Prvi je iznosio 490, a drugi 358 milijuna kuna. Velika je vrijednost tih projekata. Recimo, mi smo samo na kampusu Borongraj bili predvidjeli projekt koji ćemo morati ipak obnoviti i možda ga pojeftiniti i napraviti možda malo drugačije, ali bilo je oko 250 milijuna eura, dakle ne kuna. Onda smo imali, ko što znate, 300 milijuna kuna smo utrošili za studentski centar. Ovdje obnovu, to je bilo u vezi onoga sportskih igara. U Varaždinu je 140 milijuna bilo angažirano, a 124 smo potrošili, dakle zastredili smo za neke druge 17, a svi su ovi projekti zapravo u velikim iznosima, od 50, 100, ali ja se nadam da ćemo to i to će se vidjeti konačno po projektnim predlozima, ali ovo je sad jako važno da to možemo sa egzaktnim pokazateljima, egzaktnim planovima i odlukama fakultetskih vijeća oko toga poći dalje i neophodan je korak bio da upravo taj katalog i objavimo. Vjetar u leđa za ova kapitalna ulaganja daje i grad Zagreb. Na nama je da osiguramo dobru javnu uslugu, dobru infrastrukturu kako bi se ne samo oni koji su se trajno odlučili nastaniti u grad Zagreb, nego i svi oni koji, na primjer, putem programa Erasmus dolaze. Ovi bi se projekti trebali realizirati do 2020. godine, a sredstva će pristići iz europskih fondova.